Osim ove skulpture trona u obliku žene koja sjedi, nju oblikuje talijanska studentica. Rad će završiti u kampu Coversada. Kip ima i udubljen prostor kojeg možemo ispuniti bilo čime. Ja zamišljam kako će jednog dana biti ispunjen vodom. Ostala 3 studenta u kamfanarskom kamenu oblikuju medvjeda, istarsko govedo i dupina. Malo po malo dolazimo do tog dupina i tako. Što vam je najveći izazov ovdje? Ova veličina ovog bloka. To mi je najveći izazov. Dakle, sad je teško zamisliti kako će izgledati u konačnoj fazi. Pa već ga ja vidim malo po malo, ali to te uvučeno malo. Najveće iskustvo i izazov je zapravo to razbijanje kamena i rezanje i sve skupo postavljanje, dizanje kamena i sve uglavnom što se tiče baš tereta i rezanja. U ovoj se najosjetljivijoj fazi koriste alati za skidanje viška kamena. Nakon toga slijedi obrada rukama, modeliranje u kamenu kada do izražaja dolazi kreativnost. Prvih dana pomažu mentori kako bi se skulptura u odnosu na skicu postavila u omjeru 1:15. Ovo je jedina u Hrvatskoj, ne čak u Hrvatskoj, možda u Europi, jedina ljetna škola gdje se obučava obrada kamena, nešto između tradicionalnog i korištenjem stroja. Četvrt stoljeća ove međunarodne škole prilika je za razmišljanje o budućim potezima pa i radikalnim promjenama. Držim da će ta suradnja ili studenata doći do jednog drugog izražaja kad će, po mom sudu, surađivati na radu i izradi skulptura poznatih hrvatskih i svjetskih kipara. Naime, diljem Vrsara leži preko 100 skulptura koje su vidljiv rezultat škole Montraker. Zaokret Bogdanić vidi i u izradi velikog kamenog spomenika.